Restrukturiranje Agrokora pod izvanrednom upravom uspješno je zaključeno nagodbom vjerovnika, a implementacijom nagodbe je 1. travnja 2019. osnovana Fortenova grupa. Fortenova grupa je odmah uz jačanje operativnog poslovanja i svojih brendova započela s financijskom, kapitalnom i vlasničkom konsolidacijom. Uz veliki doprinos svih zaposlenika, operativna dobit će od 2017. zaključno s 2021. narasti za oko 150 milijuna eura, a značajno je poboljšana i novčana likvidnost grupe. Tako se u ljetnoj sezoni 2021. stanje na računima grupe popelo na preko 2,5 milijarde kuna. Za usporedbu, kada su 10. travnja 2017. uklonjene blokade s računa tadašnjeg Agrokora, stanje na računima je bilo 6 kuna. Prvi veliki korak financijske konsolidacije i razduživanja napravljen je u rujnu 2019. refinanciranjem skupog i kompleksnog ugovora o najstarijem zajmu. Izdana je obveznica od 1,157 milijardi eura, a kompanija je umjesto više desetaka dobila samo dva kreditora. Unatoč poslovanju u uvjetima pandemije, grupa je u prvom polugodištu 2021. ostvarila i svoj prvi pozitivan rezultat. Neto dobit u iznosu od 318 milijuna kuna, a trend poslovanja u pozitivi nastavlja se i dalje. Drugi veliki korak u financijskoj konsolidaciji realiziran je u travnju 2021. kada je Fortenova grupa s 385 milijuna eura refinancirala zajam koje Mercator imao prema 55 banaka. Činjenica da je kompanija samo 2 godine od vlastitog financijskog restrukturiranja bila u stanju refinancirati i dug Mercatora najbolje govori o snazi Fortenova grupe. Značajno razduživanje Fortenova grupe započelo je u rujnu 2019. s početkom procesa prodaje kompanije iz non-core djelatnosti. Godinu nakon započeo je proces prodaje poslovnog područja Zamrznuta hrana. Već u ožujku 2021. Fortenova grupa i Nomad Food Limited potpisuju kupoprodajni ugovor, vrijedan čak 615 milijuna eura. Prodajom Zamrznute hrane velikom svjetskom igraču koji ranije nije bio prisutan u ovoj regiji, u rujnu 2021. dovršena je jedna od najuspješnijih kupoprodajnih transakcija u jugoistočnoj Europi u zadnjih 10 godina. Refinanciranje Mercatorovog duga i ispunjenjem ostalih preduvjeta za transfer, u travnju 2021. Mercator postaje integralni dio poslovnog područja maloprodaje Fortenova grupe i započinje konsolidacija te djelatnosti u cijeloj regiji. Fortenova grupa provodi javnu ponudu i povećava vlasništvo u Mercatoru na preko 90%. Nakon isplate preostalih malih dioničara, u kompaniji koju Agrokor kupio još 2014. Fortenova grupa će uskoro imati 100% vlasništva. Kapitalno osnažena, Fortenova grupa značajno je smanjila omjer duga i operativne dobiti, pa će krajem 2021. taj omjer s početno visokih 7,2 pasti na 4,2. U okviru vlasničkog okrupnjavanja tijekom 2 godine značajno je smanjen broj dioničara. Danas, umjesto preko 200-tinjak dioničara, 2/3 vlasništva predstavljaju 3 dioničara. Uz to, ukupan broj kompanija u kojima grupa ima udjele smanjen je sa 188 na 95. Financijski i kapitalno osnažena, Fortenova grupa ima stabilne temelje za provođenje nove strategije i razvojnih projekata. Također, kompanija njeguje kulturu inovacije i kontinuirano predstavlja inovativne proizvode u potpuno novim tržišnim kategorijama, te razvija preduvjete za snažnu digitalnu transformaciju. A budući da je najveći privatni poslodavac u regiji koji na 5 tržišta zapošljava preko 50 tisuća ljudi, upravo su zaposlenici najjača snaga Fortenova grupe za ostvarenje strategije.